Dobroveče, gledate Caribrodski žurnal, a na početku vesti koje su obeležile današnji dan. Deklaracija Bugarske političke partije Ataka izazvala oštru reakciju srpskih medija. Građani Dimitrovgrada različito reaguju. Pomoći ćemo srpskim lokalnim samoupravama da ne ponove naše greške u procesu evrointegracija, izjavio Todor Popov, predsednik opštine Pazardžik. Za prvih 10 meseci sprečeno 255 lica u ilegalnom prelasku državne granice sa Bugarskom. Poslednja grupa poljoprivrednika potpisala ugovore o korišćenju podsticajnih sredstava iz lokalnog budžeta. U Dimitrovgradu sutra promenjivo oblačno, uz slab do umeren zapadni vetar, minimalna temperatura -4, maksimalna tokom dana 3 stepena. Juče se navršilo 94 godina od potpisivanja Nejskog mirovnog sporazuma. Tim povodom Bugarska politička partija Ataka podnela je Bugarskom parlamentu deklaraciju koja je izazvala oštre reakcije u srpskim medijima. Srpska ta nacionalna televizija, B92, Kurir, Novosti i redica drugi srpski nacionalni pečatni i elektroni mediji ostro reagiraha na novinata od Sofije, če liderat na politička partija Ataka, Volen Sidorov, je vnesel Narodnoto sebranje na Bulgarija deklaracija po povod godišnjinata na Njojskija dogovor. Заглавията са почти идентични на това от първата страница на Политика. Българската десница иска части от Сърбия и Македония. Декларацията, между другото, се казва: териториите, населени с българи, намиращи се в пределите на днешните държави Сърбия и бивша Югославска Република Македония, следва да бъдат предадени обратно във владение на България. Сърбия и Македония не могат да се считат за правоприемници на сърбо-хрватско-словенската държава. Сърбия не беше призната за правоприемник на Югославия от ОНЕ и от международната общност, а Македония дори не е призната под конституционното си име. Каква е целта на тази декларация, специално за радиотелевизия Царибруд, се опита да обясни Адриан Асенов, член на ръководството на Атака и народен представител. Искаме да възстановим историческата справедливост и фактически да отменим последните несправедливости, които са останали в Европа, а именно неправилното разпределение на като цяло, неправилното разпределение, което беше направено след Ньойския така наречен мирен договор, който на практика представляваше един диктат на победителите над победените. Попитахме го каква ще е следващата крачка във връзка с този документ. Обмислиме вариант за предлагане и приемане съответно на решение на Народното събрание, което да управомощи и да задължи българското правителство да предприеме съответните стъпки за изпълнението на основните линии в декларацията. Има ли Атака подкрепа на други политически партии в българския парламент и консултирани ли са те с настоящата декларация? Не сме говорили на тая тема, но се надяваме на искренското българско самосъзнание и чувството за историческа справедливост във всички народни представители в България. Както не са консултирани партиите, така не са консултирани и българите в Сърбия и Македония. Не, в изготвянето на декларацията не. По-скоро знаем какво е състоянието на нещата. Докато сръбските медии реагираха остро на декларацията на ПП Атака, българските не й дадоха много значение, както и гражданите на Димитровград. Не знам. Niste čuli? Ne znam ništa. Mi ne je lošo, ja sam za. Vinać za. Ja sam dovolen. Mislim da je to za sada malo kasno. Neka se otvore granice, nemojmo menjati granice, neka se otvore granice, a svako promjena granice do sada je bar bila krvava. По повод действията на Атака реагира и председателя на Националния съвет на българите в Сърбия Зоран Петров. Мой коментар личен е да в овом тренутку е то непотребно и безсмислено да kada jedna država, Bugarska, se već nalazi u Evropskoj uniji, a s druge strane Srbija teži ulasku u Evropskoj uniji, da se vraćamo u prošlost i vraćamo istoriju nazad. I ja mislim da takav stav ne može doprineti da niti Bugarska nacionalna manjina u Srbiji ima toga koristi ili da bolje žive građani i pripadnici Bugarske nacionalne manjine u Srbiji. Do този moment oficijalni reakciji od srpskite vlasti njama. O ovoj temi sa predsednikom Nacionalnog saveta Bugara razgovarao je kolega Dragan Jovičić. Gost Caribrodskog žurnala je gospodin Zoran Petrov, predsednik Nacionalnog saveta Bugara. Gospodine Petrov, kako komentarišete javno obraćanje političke partije Ataka iz Bugarske povodom godišnjice Nejskog sporazuma u kome se traži vraćanje takozvanih zapadnih pokrajina pod okrilje Bugarske? Naravno, nije to prvi put da politička partija koja je desno opredeljena da izilazi sa takvim stavom i
Mislim da moj komentar ličan je da u ovom trenutku je to nepotrebno i besmisleno da kada jedna država, Bugarska, se već nalazi u Evropskoj uniji, a s druge strane Srbija teži ulasku u Evropskoj uniji, da se vraćamo u prošlost i vraćamo istoriju nazad. I ja mislim da takav stav ne može doprineti da niti Bugarska nacionalna manjina u Srbiji ima toga koristi ili da bolje žive građani i pripadnici Bugarske nacionalne manjine u Srbiji. Kakav je vaš utisak? Da li će se ovo odraziti na odnose Srbije i Bugarske i konkretno na Bugarsku nacionalnu manjinu? Vidite, ja mislim da Bugarska i Srbija imaju izuzetno dobre odnose i diplomatske odnose na najvišem nivou i mislim da se neće odraziti zvanična politika Bugarske, se zna. Iako dva predsednika prilikom posete predsednika Srbije posete u Bugarsku i se razgovarao prekograničnim projektima, o projektima koji se označaju i za Bugarsku i za Srbiju i pravi se dogovor kako da naše firme učestvuju na bugarskom tržištu, a i opština Dimitrovgrad koja je organizovala jedan takav forum pre nedelju dana upravo daje akcije na tome da treba da se razvije ekonomija, da se ulaže, bugarske firme investiraju na području Srbije i ako smo poveli i organizovali da 12 predsednika opština iz Srbije učestvuju na tom forumu, da prave saradnju sa opštinama u Bugarskoj, da učestvuju sa zajedničkim projektima, mislim da je to akcenat i da od toga mogu građani i u Bugarskoj, a i pripadnici Bugarske nacionalne manjine koji žive u Srbiji da imaju korist i to ima smisla za budućnost. Kakva će biti reakcija Nacionalnog saveta Bugara i da li će je uopšte biti? Pa neće biti stav zato što Nacionalni savjet ima ingerencije u oblasti obrazovanja, kulture, informisanja i službene upotrebe jezika. Mi prosto nemamo pravo da komentarišemo političke stave pojedinih političkih partija, mi imamo svoju nadležnost i mi radimo u tim oblastima i ja to ponavljam da to je moj lični stav kao predsednik Nacionalnog savjeta, a Nacionalni savjet se neće baviti tim pitanjem zato što i nema ingerencije za komentarisanje politike jedne političke partije. Gost Caribrodskog žurnala bio je gospodin Zoran Petrov, predsednik Nacionalnog saveta Bugara. A položaj bugarske nacionalne manjine u Srbiji bila je tema sinoćne emisije Aktuelno. Gosti Igor Novaković i Dragan Đukanović, istraživači ISAK fonda, govorili su o značaju studije o praktičnoj politici pod naslovom Bugari u Srbiji, srpsko-bugarski odnosi u svetlu evropskih integracija Srbije, čiji su autori. Това изследване за практическа политика представлява анализ на положението и перспективите пред българското малцинство в Сърбия, на влиянието на този въпрос върху отношенията между Сърбия и България, както и на перспективите за европейска интеграция на Сърбия, казва един от авторите Игор Новакович, изследовател при фондация ИСАК. И в том смислу смятрамо да е потребно да се дискусия, която е до сада, pre svega bila politička, znači ispolitizovana, sve prebaci na teren poštovanja pravnih normi. Pošto pravni okvir koji postoji je prilično dobar, i što se tiče međunarodnih standarda, i diskusija bi trebala da se povede o tome. Dakle, koliko su pravne norme za poštovanje manjinskih prava ispunjene. Dragan Đukanović je na mnenje, че до сега въпроса за малцинството повече е обсъждан от политическа гледна точка, отколкото правово. Istraživanje na prvom mestu ukazuje da zapravo nema suštinski oblika diskriminacije pripadnika bugarske etničke zajednice u ovom delu Srbije, ali ukazuje na određene probleme čijim bi rešavanjem došlo do pune implementacije i nacionalnog zakonodavstva u ovoj oblasti i određene međunarodne regulative, pre svega određene konvencije Saveta Evrope na što se naša zemlja obavezala. Тезата върху която почива това изследване за практическа политика е, че степента на гарантираните права на българите в Сърбия, както и механизмите за тяхното съществяване, имат стабилна основа. В студията са посочени препоръки към общините с българско население, Националния съвет, но и към Белград и София. По този начин и едната и другата страна би могли да се обединят около пълноценното прилагане на законите за правата на малцинствата в Сърбия, поддържане и просперитет на българите в Сърбия, създаване и запазване на добросъседски отношения и още. Е необходимо да се очува брой припадника бугарски заедници в Сърбия, да се
u potpunosti razviju svi kapaciteti dobrosusedske saradnje između Srbije i Bugarske, što će samim tim uticati na status ovog dela Srbije i pripadnika bugarskog naroda. I naravno, ono što je preduslov svih, da kažem, uslova, jeste stvaranje jedne povoljne klime za ekonomski razvoj ovog dela Srbije i uopšte čak i zapadnih delova Bugarske, zašto ne, to je komplementarno, to nadam se da u nekakvoj perspektivi tu neće biti granice. По повод протестите и внесената декларација в Българския парламент од страна на националистическата атака за ревидиране на Нојското споразумение, Драган Джуканович е на следното мнение. Не постоје по мене опет било каква могучност да дојде до ревизија мировних споразума након Првог светског рата, самим тим и Нејског споразума. Мислам што тоа изјаве политичара које су неодговорне и које... Deo Sofijskog biznis foruma bio je posvećen dobrim iskustvima i problemima bugarskih opština u procesu evrointegracija. Njihove srpske kolege sa pažnjom su pratile prezentaciju Todora Popova, predsednika Nacionalnog udruženja opština Republike Bugarske. Кметът на Пазарджик Тодор Попов е един от най-опитните специалисти в евроинтеграционния процес на българските общини. Според Попов, най-голямото предизвикателство и първата крачка за успешно реализиране на предприсъединителния период е деполитизиране на самия процес. Мой съвет към местните, към централната власт е да направят така, че да извадат еврофондовете и евросредствата от политическата битка. Тоест, те трябва да бъдат надпартийни, защото те са важен инструмент в развитието на държавата. Тодоров отправи и конкретни съвети към администрацията на община Димитровград, която е разположена на самата граница на Европейския съюз. Едно от важните неща, които трябва да започне да мисли, това е първо създаването на собствен административен капацитет. Имам предвид хора, в които да бъде инвестирано, които да работят в последствие с европейските средства, защото това е много труден процес, с който се изискват специфични компетенции. Второ, да създаде технически и финансово обезпеченост на тези хора, къде ще работят. Това са на пръв поглед дребни, но много важни неща. И на трето място да почнат да си направят една средносрочна и дългосрочна прогноза, т.е. планчи какво те искат да постигнат с тези европейски средства. Т.е. как да променят своята община, град и съответно населени места, защото без план ще им бъде много трудно. Българското национално сдружение на общините и занапред е готово партньорски и консултативно да помага сръбските общини в процеса на евроинтеграциите, подчерта Попов. U svetlu aktuelnih problema sa smeštajem azilanata i nepotvrđenih informacija od građana iz pojedinih sela u Zabrđu i Visoku da se povremeno u tom delu opštine pojavljuju grupe nepoznatih ljudi, od policijske uprave Pirot zatražili smo zvaničnu informaciju. U odgovoru koju smo dobili stoji da je za prvih 10 meseci ove godine na delu državne granice prema Republici Bugarskoj sprečeno 255 lica u ilegalnom prelasku. U odnosu na 2012. kada je zabeleženo ukupno 37 ilegalnih prelazaka, broj je višestruko povećan. Među licima koje su ove godine zadržana pri pokušaju ilegalnog prelaska granice, 37 su državljani Sirije, 8 Somalije, dok se za ostale ne navodi iz koje zemlje dolaze. Žurnal nastavljamo ostalim aktuelnostima. U okviru kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, nevladina organizacija Nezavisni ženski centar organizovat će sutra akciju podele propagandnog materijala građanima. Akcija počinje u 11.30 ispred galerije Metodi Meta Petrov. A poslednja grupa poljoprivrednika potpisala je ugovore o korišćenju podsticajnih sredstava. Po konkursu ugovore sa opštinom u oktobru i novembru potpisao je 31 poljoprivrednik. Maksimalan iznos podsticaja po konkursu iznosio je 500.000 dinara. Iz budžeta je odobravano 49% investicije, a ostatak sredstava je u obavezi da obezbedi korisnik. Zoran Petrov, zamenik predsednika opštine, izjavio je da će poljoprivrednicima biti odmah uplaćena polovina od odobrene sume, a ostatak sredstava dobiće po završetku planirane nabavke.
Cilj opštinskog rukovodstva je da poljoprivrednim gazdinstvima koja su konkurisala za nabavku opreme, za nabavku sadnica, za nabavku proširenja kapaciteta, građevinskih radova, semenskog materijala, priplodnih grla, živine, je da stimulišemo i vršimo podsticaj da poljoprivredna gazdinstva koja se bave određenom delatnošću da se ne zaustave na tom nivou, nego da se šire i proširavaju, i to je jedna podrška lokalne samouprave. Aleksandar Igov, opštinski većnik za poljoprivredu, kaže da se realizacija konkursa privodi kraju. Na osnovu ovog konkursa, znači, 31 kandidat su dobili sredstva. Inače, Fond za razvoj poljoprivrede ove godine raspolaže sredstvima od 12 miliona dinara. Eto, danas su poslednji proizvođači koji su potpisali ugovore, tako da za maksimalno kratko vreme smo realizovali apsolutno ceo konkurs. Ivica Dimitrov iz Dimitrovgrada dobio je oko 300.000 dinara za zasad lešnika, a Miroslav Georgijev iz Radejne 34.000 dinara za kupovinu koka nosilja. Pa mnogo mi znači, pola-pola. Znači, mogu da kupim bolje sadnice. Pa dosta mi znači, uglavnom, znači, pomoć je, suma jeste, nije velika, ali velika pomoć. A ko iz vašeg domaćinstva je uključen u tu proizvodnju? Pa uglavnom svi. Jel može da se živi od tog posla? Pa trenutno nisam u mogućnosti, znači, da kažem da li je moguće ili nije, jer nemam toliku količinu, ali eto, znači, trudim se da proširim. Ivan Dimitrov iz Lukavice opredelio se da se bavi i voćarstvom. Ova sredstva koja sam dobio daleko su od mojih planova i želja, a i mogućnosti koje mogu da postignem, daleko su od toga, ali su značajna pomoć, tako da pozdravljam ovu odluku i akciju opštinskog rukovodstva i u svakom slučaju će mi pomoći. Znači, moji trenutni planovi su 20 ari maline, 20 ari jagoda, 20 ari kupina. Predstavnici lokalne samouprave istakli su da je u strateškom planu opštine akcenat na razvoju poljoprivrede i stočarstva i najavili da će ovaj program podrške poljoprivrednicima biti nastavljen i naredne godine. Prvi sneg nije iznenadio radnike javnog preduzeća Komunalac, pa je mehanizacija brzo reagovala u čišćenju puteva. Tehnički rukovodilac Komunalca Dobrin Petrov očekuje da će ova firma i ove godine ispuniti sve uslove na javnoj nabavci i održavati putne pravce u opštini Dimitrovgrad. Mi smo juče imali priliku da napravimo generalnu probu, sneg je pao nekih 10 centimetara, izašli smo na terenu i to smo obavili, nadam se, uspešno, znači nije bilo nekih posebnih problema. Pa najverovatnije da ćemo lokalne puteve održavati mi. Za sada tender je raspisan, mi ćemo da konkurišemo naravno na tenderu. Nadam se da ćemo da dobijemo taj posao i odraditi ga kao i svake druge godine i ove godine uspešno. Dobili smo juče listu prioriteta puteva, znači prioritete su u tri kategorije, prvi, drugi, treći prioritet, tako da kada budu snežne padavine obimnije, morat ćemo da budemo strpljivi, da čekamo neki dan da se očiste prioriteti i tako, a kasnije nastavimo da čistimo lokalne puteve prema selima. Imamo sol, imamo rizu i možemo da dejstujemo uvek. Mašine su spremne, juče smo imali probu i videli smo da funkcionišemo tako da sa te strane ne bi trebalo da ima nikakvih problema. U Institutu za etnologiju i folkloristiku u Sofiji danas je održana promocija knjige Vera i kamen autorskog tima Cvetko Ivanov, Saša Kostov, Vesna Nikolov i Ljudmila Zidarova. Organizator ovog kulturnog događaja je Agencija za Bugare u dijaspori, a za Vesti govori jedan od autora knjige Cvetko Ivanov. Radi se o knjizi u kojoj je skupljeno skoro sve što moglo se nađe u svim crkvama, manastirima, crkvištima, manastirištama na teritoriji opštine Dimitrovgrad, deo teritorije opštine Babušnik, to je Dereku, i zatim Slavinja, Vlasi i ta sela. Dugogodišnji rad, obilazak svakog mesta, svakog sela, svakog crkvišta, merenje, crtanje, rad po arhivama, tako da je to dosta, stvarno jedan mukotrpan rad, ali evo nekako je se stiglo do konačne knjige. U žurnalu jedna zanimljiva priča.
Gost današnjeg izdanja emisije od pola deset Radio Caribroda bio je naš sugrađanin Srđan Dimitrov, jedan od najvećih fudbalskih kolekcionara u našem kraju. Iako se fudbalom nikada nije bavio profesionalno, Srđan Dimitrov spada među najbolje fudbalske kolekcionare. Ovaj vatreni navijač Partizana, a i fudbalskog kluba Balkanski, više od dve decenije sakuplja fudbalsku literaturu, beleži u svoj dnevnik sve rezultate Partizana na domaćem i inostranom planu, posećuje utakmice i posebno večiti derbi sa Crvenom zvezdom. To datira početkom 80. godina, kad sam ja bio mojih 7-8 godina. To počinje prvo sa lepljenjem sličica, vi znate, albumi u to vreme, pa onda počinje onaj sportski, ilustrovani sportski list Tempo, sakupljanje postera i onda se sve to nadoveže jedno na drugo i onda počinje period prikupljanja knjiga, znači istorijski vezano, derbi, Partizanove knjige, onda evro takmičenja i tako to, evo. I dan danas je to u meni prisutno. Kupujem knjige putem poručbenica, putem tako po sajmovima knjiga. I posećeš utakmice. I posećem utakmice, naravno, to je mora, jer sa time, znači, ne može ni jedan navijač doživeti nešto kad mu neko drugi prepričava, nego da bude prisutan u ovom trenutku na jugu ili istoku ili zapadu, znači Partizanovog stadiona. Čak i severu ako nije derbi. Znajući do tančina skoro sve generacije fudbalera Partizana od osnivanja do danas, Srđan nam saopštava svoje viđenje najboljeg tima ovog popularnog kluba. Najuspešnija generacija fudbalskog kluba Partizan je sigurno generacija 1965. na 6. finale Kupa šampiona sa Realom, nažalost izgubljena sa 2-1 i uprkos vođstvu Partizanu. Generacija je bila Šoškić, Jusuf i Mihajlović, Bečejac, Rašović, Vasović, Bajić, Kovačević, Hasanagić, Galić i Pirmejer, trener Abdullah Gegić. Ovaj zaljubljenik u fudbal se jedva odlučio koji klub više voli, Partizan ili Balkanski. Tu je diskutabilno pitanje, nisam se nadao da ćete to da mi postavite. 60% više za Partizana nego za Balkanski. Njegov stariji sin Boris je golman kadeta Radničkog iz Pirota, a mlađi Luka bavi se košarkom i želja mu je da obojica postanu uspešni sportisti. Košarkaši Dimitrovgrada igraju po sistemu toplo-hladno. Po toj logici nareduje uspeh protiv ekipe koja im nije zaboravila izbacivanje iz lige usred Boljevca pre 3 godine. Klub u kome je ponikao Boban Marjanović od uvek je imao dobre centre i na njihovim krilima prošle godine oba puta je lako savladao Dimitrovgrad. Nepunih godinu dana od neuspelog smaka sveta, momci sa Rtnja dolaze u park. Da li ih apokalipsa čeka u Dimitrovgradskoj hali na bivši dan Republike u vreme drugog dnevnika? Petak, 29. novembar, 19:30, hala u sportskom centru Park. 9. kolo prve muške regionalne lige Istok. Košarkaški klub Dimitrovgrad, košarkaški klub Rtanj Boljevac. Ostaje da vidimo prognozu vremena. Sutra jutro hladno sa mrazem, u kotlinama i dolinama maglovito, tokom dana umereno oblačno sa sunčanim intervalima. Više oblaka biće na istoku i severoistoku zemlje, povremeno sa slabim snegom. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar u toku noći u skretanju na jugoistočni. Minimalna temperatura kretaće se od -8 do 0, maksimalna dnevna od 1 do 5 stepenji. U Dimitrovgradu promenljivo oblačno uz slab do umeren zapadni vetar, minimalna temperatura -4, maksimalna tokom dana 3 stepena. Za vikend promenljivo oblačno i malo toplije. Još jednom najvažnije vesti. Deklaracija Bugarske političke partije Ataka izazvala oštru reakciju srpskih medija. Građani Dimitrovgrada različito reaguju. Pomoći ćemo srpskim lokalnim samoupravama da ne ponove naše greške u procesu evrointegracija, izjavio Todor Popov, predsednik opštine Pazardžik. Za prvih 10 meseci sprečeno 255 lica u ilegalnom prelasku državne granice sa Bugarskom.
Poslednja grupa poljoprivrednika potpisala ugovore o korišćenju podsticajnih sredstava iz lokalnog budžeta. U Dimitrovgradu sutra promenjivo oblačno, slab do umeren zapadni vetar, minimalna temperatura -4, maksimalna tokom dana 3 stepena. Gledali ste Caribrodski žurnal. Prijatno veče.